Mogu biti tu, na razlog je poznat zbog korone i zbog ovih svih problema. Krivo mi je što ne mogu tu biti s vama i podijeliti ovaj vrlo važan trenutak, barem za mene. Zahvalio bi se svima koji su našli vremena i razloga da posvete ovaj trenutak meni. Normalno da mi je strašno drago što se tako nešto dešava, jer ja sam ipak čovjek iz Splita, ja sam osoba koja cijeni i voli taj grad. Opet kažem, volio bi strašno da sam tu u ovome trenutku, a se da nadam da ću u skoroj budućnosti imati priliku doći tu šta prije to bolje i pogledati to meni vrlo važno mjesto. Još jedan put hvala svima, hvala dobrim ljudima što su me se sjetili, što cijene moju karijeru i moj doprinos i košarci i Splitu. Hvala još jednom, vidimo se. Ton je velik, ton je najveći, međutim iznad svih je klub, iznad svih je nekad Jugoplastika, danas Split, klub koji već 75 godina postoji, koji će postojati i kad ne bude svih nas. S nama je ovdje direktor kluba, gospodin Blažević, koji će reći par riječi o Toniju, o povijesti kluba, ali više onome što se radi i željama da se Split vrati na staze nekadašnje slave. Dobar dan svima. Najbolje bi bilo započeti kako je ovaj trenutak zapravo velika čast i zadovoljstvo. Ali trenutno najjači osjećaj je osjećaj ponosa da uopće mogu biti ovdje. Da mogu biti i odati priznanje najvećem od najvećih, Toniju Kukoču. Ljudi, hvala vam što ste se sjetili, što ste pokrenili ovaj proces, što ste doveli ovu ovdje klupu praznik za dušu dalmatinskom čovjeku i nadam se da ćete i dalje podržavati rad kluba i svi skupa da ćemo se digniti na viši nivo. Hvala ti. Hvala. Eto, hvala vam ljudi. Na gripama uskoro, na prvoj utakmici. Još samo za kraj da privodim ovo polako svečanost kraju. Hvala vam prije svima. Hvala vam prije svega svima koji ste došli, mnoga poznata lica iz povijesti splitske košarke, iz sadašnjosti, iz budućnosti splitske košarke vidimo ovdje, mnoge štovatelje lika i dijela Tonija Kukoča i svih velikih košarkaša koji su podali ovom dvoranom na gripama. Iznad svega hvala organizatorima Sergi i njegovoj ekipi, hvala Jadran Kamenu koji je donirao ovaj kamen, hvala Klesarskoj školi Brač, Dici i voriteljima, ravnateljicu koji su ukrasili ovaj spomenik ovim pamtljivim citatom, hvala tvrtci Berica, Batalić i Boban koji su se potrudili da ova klupa nađe svoje mjesto da dođe ovdje, hvala Bilic Sound Sistemu koji nam je omogućio da pričamo, RDI produkciji zbog video ekrana svega ostaloga, splitskim kraft pivnicama, Mandrill Tap Bay Lab koji su vam osigurali osvježenje za kasnije, zajednici ekipnih sportova grada Splita koja je stala iza ovog projekta i naravno KK Split u Tonijevom klubu koji je podmetnuo leđa kad je to najviše trebalo. Naravno bio bi red da cijelu ovu svečanost zatvori onaj koji je zaslužan sve ovo, Serga, kaži. A to da sada zaslužan, nisam ja taj lik, svi smo mi zaslužni, zajednici ekipnih sportova grada Splita je zaslužna što je pokrenila inicijativu. Osim toga, evo ovo će vas možda zanimati, svi ono je velike govorancije, a ja vam moram reći onaj najzanimljiviji i najjednostavniji detalj kako je to sve krenilo. Nakon jedne utakmice u dolu kafiću ispred kluba, ispred Jugoplastike, ova skupina entuzijasta, naša šestorica, prvo smo bili ljuti na cijeli svit, onda smo bili ljuti na sebe i onda smo rekli moramo napraviti nešto za Tonija našega, tičemo. Uzeli smo pivu u ruku i bez riči, da, šest smo se uputili od dvorane, a dvorana je ovdje blizu, nemojte zaboraviti, znači ovdje blizu. Došli smo ovdje na ovu lokaciju i pogledali smo i rekli smo to je to. Dakle, apsolutno
apsolutno bez da smo riječi rekli šest ljudi ko u koroti zvoli smo odmah idemo i zašto idemo. Splićani dragi, vjerujte mi, ovaj klub je velik, ovaj klub je, neću lagako kaži, ovaj klub velik ko grad Split. Znači, ovaj klub je Split i dvorana je, evo, 300 metara odavde, sezona počinje i podržite taj klub, naročito gospodarstvenici koji su u ovome gradu i oko ovoga grada. Svaka kuna uložena u plastiku je 10 kuna povrata. Naravno, za kraj najzaslužnijih od najzaslužnijih, kako je to jednom lijepo rečeno, trenirali su Tonija.